Stanje i položaj studentskih domova u Federaciji BiH naziv je održane tematske sjednice koje je organizirao parlamentarni odbor za obrazovanje, znanost, kulturu i sport Federacije BiH. Sjednici su nazočili i predstavnici Udruženja zajednica učeničkih i studentskih domova Jugoistočne Europe, a cilj im je umrežavanje domova u kojima borave učenici i studenti kako bi kroz projekte imali lakši pristup IPA fondovima Europske unije. Znamo da u suštini svaku državu čini jako obrazovanje i ja smatram da ovi mladi ljudi zaslužuju najbolji ambijent koji trebaju da dobiju ne samo u budućnosti nego i u sadašnjosti u kojem se oni nalaze. Želimo da ovim pošaljemo poruku, bez obzira što je nadležnost kantonalna, da i federacija će biti spona i koordinacija unutar njih i otvoriti vrata prema regionu i jugoistočnoj Europi. Udruženje zajednica učeničkih i studentskih domova Jugoistočne Europe utemeljeno je prije 9 mjeseci. Do sad su imali 2 konferencije u Beogradu i Crnoj Gori i okupili su 72 ustanove, a do sljedeće u veljači iduće godine misle kako će ih biti oko 100. Njihove članice su iz Mađarske, Srbije, Crne Gore, Makedonije i Bosne i Hercegovine, a očekuju kako će im se pridružiti članice iz Slovenije, Turske, Bugarske i Rumunije. Ideja je umrežavanje domova, razmjena iskustava što se tiče vaspitno-obrazovnog rada i što se tiče stručne edukacije zaposlenih. Svi domovi jesu isti, na prvi pogled imaju istu problematiku, ali imaju i različita rješenja za neke probleme sa kojima se susreću. Cilj udruženja je i predstavljanje ideja i konkurisanje za međunarodne IPA projekte što se tiče svih ustanova, nezavisno od lokaliteta i zemlje u kojoj se nalaze. Sastanku su nazočili predstavnici ministarstava, sveučilišta i univerziteta te studentskih centara. Vjerujem da ćemo otvoriti danas sve teme problema sa kojima se suočavaju studentski centri federacije, kao što je subvencioniranje studenata. Studentski centar Mostar broji preko 400 studenata kroz jednu akademsku godinu. Ja moram istaći da smo mi prezadovoljni. Ove akademske godine imali smo gotovo 20% više aplikacija nego zadnjih 10 godina. Tako da, kada je studentski centar u pitanju, u ovom trenutku mi smo prezadovoljni, ali što nam donosi budućnost, to je pitanje. Naglašavajući kako je tematska sjednica ove vrste prvi put organizirana u federalnom parlamentu, iako je sektor obrazovanja u nadležnosti županije u Federaciji BiH, Biščević Tokić je kazala kako očekuje da će biti dogovorena i zajednička tematska sjednica s kolegama iz Republike Srpske.